U studiju Novog dana pridružio mi se predsjednik HSLS-a, saborski zastupnik, gradonačelnik Bjelovara Dario Hrebak. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, nastavno na priuštivo stanovanje. Bilo je tu puno kritika na ideju vlade. Dobro je da prvi put imamo zapravo nacionalnu strategiju. S time se do sada država nije posebno bavila. Dakle, nacionalna strategija stanovanja. Kako vi kao zapravo liberal gledate na to da sad država želi na neki način prisiliti ili evo potaknuti, da to ljepše kažemo, vlasnike privatnih stanova da to prodaju, iznajme, dadu državi u posredništvo ili tako dalje. Dakle, ono, liberali obično govore o svetosti privatnog vlasništva. Niste slobodni ako nemate pravo na privatno vlasništvo. Dakle, biti u vladajućoj većini ne znači da se sa svim uvijek moraš slagati, ali ne znači da ćeš sve i zaustavljati ako se ono što im se ne slažeš. Ja osobno smatram da je ovo, ok, dobro je, ajmo, dobri stvari. Dobro je što konačno se počnemo baviti s tim. Dobro je što imamo nekakav plan i nekakvu strategiju. Međutim, ja osobno, to je moje mišljenje, ja bih najrađe da država proda sve svoje stanove, da ih stavi na tržište. Kada bi država prodala sve svoje stanove, stavila ih na tržište, smanjila bi cijenu. Da, to je zapravo isto bila kritika. Dakle, to govorimo već godinama, da država ima neiskorištene stanove, možda neki nisu ni useljivi, treba raditi na tome. Ali sad će država posredovati između vlasnika stana i najmoprimca, a svoje nije zapravo riješila. Pa gledajte, mi smo već vidjeli, ja razumijem što je ministar i htio napraviti. On je dobar ministar i da rekao bih radio puno dobrih nekih stvari je napravio u ministarstvu. Mi još nismo vidjeli taj prijedlog i vidjet ćemo kada sjednemo zajedno kao koalicijski partneri. Treba promijeniti još nekoliko zakona. Gledajte, nećemo biti protiv jer znamo da je velika su očekivanja i građani misle da bi sve trebalo biti besplatno, da bi sve trebalo biti priuštivo. Ja još nisam vidio neki veliki model oko, uvijek svi govore nešto o nekim skandinavskim modelima, tamo je sve super, tamo je sve bajno, tamo sve funkcionira. Pa nisam siguran da je to baš tako, ali s druge strane, definitivno ja ne vidim da će, vidio sam i riječi nekih stručnjaka koji su isto dosta oprezni u procjenama, kažu neće donijeti neki veliki efekat, neće nanijeti nikakvu štetu tržištu, što je meni osobno bitno, ali ako neko vjeruje da to može nešto strašno promijeniti, ok, nemam ništa protiv, no nemam nekih velikih očekivanja uz taj zakon i nemam očekivanja da će taj zakon doprinijeti nešto dobro. Samo se nadam da neće napraviti štetu kao što radi APN gdje se povećava cijena stanova. Ja osobno mislim, to je moje mišljenje, možda nisam stručnjak za to, ali osobno mislim da bi državi puno efikasnije i puno bolje bilo da sve te svoje stanove koje jednostavno nema novca da ih uređuje, nema mogućnosti da to vodi na jedan efikasan i racionalan način, da ih sve pusti na tržište, nek se oni prodaju i s tom količinom stanova koja bi došla na tržište, ja sam uvjeren da bi počele padati cijene Dobro, stanova. Nešto sigurno treba napraviti jer to je problem. To problem je i u Europi. Evo, Europa ima sad povjerenika zbog tog priuštivog stanovanja. Odletiše, dakle, cijene četvornih metara u nebo. Ljudi, mlade obitelji nemaju kako, pogotovo s nekakvim prosječnim, ne znam, plaćama. Međutim, pitanje je koliko će biti učinkovito. Gostovao je ministar u ponedjeljak, pa sam ga isto pitala. Dakle, APN kao agencija će preuzeti tu funkciju, dakle, da isplati onome ko želi, ne znam, 3-10 godina prepustiti svoj stan državi, pa će država iznajmljivati. Mislite li da će to funkcionirati, dakle, to posredništvo? Gledajte, ja sam imao jedan negativan primjer iz svoje perspektive u svom gradu kao gradonačelnik. Dakle, htjeli smo napraviti zajedno sa APN-om stan, država, oslobodi, dakle, plaćanja priključaka, odnosno riješimo zemljište. Dakle, nema cijene zemljišta. Grad daje besplatno zemljište APN-u za njihov model. Na kraju, kada smo to sve radili, trajalo nekih 2 godine samo da pripremimo dokumentaciju. Kada smo to pustili u javnu nabavu, ispalo je da je država u najmanju ruku nije skuplja, ali jednaka kao da to radi privatnik. S tim da vam opet napominjem, mi smo dali zemljište. Tako da meni to nije efikasno, nije realno. Dobro, sad će tu Kako biti fond, to... pa će, mislim, bit će tu novca. Pa bit će tu svega, ali realno gledajući ćemo, ja sam vrlo oprezan oko tog prijedloga, jer jednostavno ne vidim način kad država počne nešto tako organizirati. Ja ne vjerujem u snažnu, moćnu, jaku državu koja će eto svakom pojedincu sve riješiti. Mislim da ćemo se samo uvesti u probleme, ali shvaćam
namjeru, želju da se nešto napravi. Ok, samo mislim da to nije, da to neće prouzročiti efekat kao što smo mi to, kao što mi to možda svi mislimo. Nešto treba napraviti po pitanju zadržavanja mladih, priuštivog stanovanja, Europska unija se tu muči, no ne vidim nikad, ne sjećam se da je nešto bilo dobro što je država na taj način organizirala i gdje država putem nekih subvencija kao nešto pomaže. Ja i dalje uvijek vjerujem i zato i jesam na čelu grada koji ima najmanje poreze u državi, da bi mi trebali spustiti poreze, a neka građani onda sami odlučuju kako će na koji način nešto raditi. Hoće ovo preopteretiti sad sve ove promjene lokalnu samoupravu, mislim i na porezne promjene i na... Neće, jer tu ministar financija je stvarno, evo ne mogu reći, jako sam zadovoljan kako Marko Primorac vodi resor financija, zato što s jedne strane uzima, s druge strane daje, balansira, ono što je najbitnije, pomaže gospodarstvu. Dakle, ja i dalje smatram da sa nekim stvarima koje ne opterećuju poduzetnike, gospodarstvenike koji hrane ovu zemlju, koji pune državni budžet, da s druge strane traži prostor kako da dalje dodatno rasterećuje rad. Mi i dalje imamo rad koji je po meni dodatno pretjerano porezno opterećen, dalje ga se smanjuje, a stavlja se pritisak na kapital. I mislim da je to dobar način, mislim da je to nešto u smjeru kojem mi moramo ići. Mi ćemo sljedeće godine ući u OECD, isto tako, vidim da su to i smjernice OECD-a, a OECD je organizacija najbogatijih, najrazvijenijih zemalja, pa valjda oni znaju što bi trebali raditi. Tako da mislim da i ministar financija slijedi te neke primjere, mislim da radi to dobro. I recimo, gradovi su, sjetite se ono, nekih kritika, mi u HSLS-u smo kroz vladajuću većinu se zalagali za ukidanje prireza, jer to je namet na namet i mislim da je to nepotreban bio. Sjetite se samo svih onih reakcija koje su bile kao da će se uništiti gradove, da to neće biti dobro. Na kraju što se dogodilo, iako se ukinuo prirez, recimo Bjelovar je grad s najmanjim porezima u državi, povećali su nam se prihodi. Mislim, to dovoljno govori. Spuštajte poreze, smanjujte presiju na gospodarstvo, gospodarstvo će to vratiti. I mislim da to ide u tom smjeru. Bilo je zanimljivo neki dan pratiti ovu raspravu o minimalnoj plaći. Dakle, iznosit će iduće godine 970 eura, to je značajno povećanje. Međutim, imamo jako puno reakcija i od sindikata i iz oporbe. Tako da, kao da imamo zbilja dvije različite stvarnosti. Dakle, prikazuju se statistički podaci koliko je država čega ova vlada povećala. S druge strane, imamo objektivno drukčiju situaciju, troškove, no novac vrijedi manje, dakle inflacija i tako dalje. Onda imamo vrlo zanimljivu situaciju da i to dotaknem kako su se sad povećale plaće u javnom i državnom sektoru. To nužno ne prati ovaj realni sektor. Tu država naravno ne može ništa, ali rade se razlike. Da, upravo tako. Dakle, sad ću tu malo proraditi ovaj populistički dio mene koji obično uvijek nekako ga zatirem. Ali doista, dakle, imate s jedne strane stvarno doista rast. S jedne strane imate povećanje plaća, ali s druge strane imate rast cijena. I meni doista nije jasno više što se događa. Iskreno ne vjerujem nekim svojim liberalnim kolegama u tom sektoru trgovine, jer mi doista nije jasno kako je moguće da stalno cijene rastu, a s druge strane imamo situaciju da trgovački lanci ostvaruju ekstra zarade. Da, tu sad postoje teorije zavjere o kartelima i ne znam kako... Pa neću sad ići tako daleko, ali tu jedan liberalni dio mene je potisnut. Jer jednostavno taj dio mi nikako ne odgovara. Znate, minimalna plaća, osobno bih volio da su cijene otprilike tu negdje, što bi po nekoj logici trebalo biti, da se to se trebalo već zaustaviti, jer nema neke velike potražnje da bi se moglo opravdati takav nagli skok cijena u trgovinama, što naravno utječe na standard. I sad se mi, naravno, vlada nema druge, nego mora podignuti minimalnu plaću, što bih volio da se nije dogodilo, jer to će opet opteretiti gospodarstvo. S druge strane, imali smo povećanje plaća u javnom sektoru. Ok, trebalo se povećati plaće u javnom sektoru, znate, ali sve to što povećavamo mora uvijek imati svoje uporište u rastu gospodarstva. Mi smo sad plešemo na granici, mislim da se to dosta mudro radi, ali doći ćemo u situaciju, ako se i nastave cijene i dalje
razvijati, da ne uđemo ponovno u neku spiralu inflacije i mislim da tu treba biti vrlo, vrlo oprezan, a s druge strane očekivanja građana su jasna. Nama brojke rastu, vlada je dobro odradila zadnjih 8 godina, 4 godine gospodarskog rasta imamo. Ono što nas, liberale u vladajućoj većini, rekao bih, zadovoljava, mi smo prije 8 godina imali 62%. Dakle, mi možemo sad razgovarati o statistici, povećanjima i uspoređivati to s inflacijom. Ali u konačnici, ovo je jedan podatak koji je iznimno bitan. 62% smo imali prosjeka razvoja EU prije 8 godina, danas smo na 78%, a u sljedeće 4 godine plan je doći do 83%. Do 83% razvoja. Zašto je to jako važno? Zato što su neki trendovi u zemljama EU koje su prošle slične procese prilikom ulaska, dakle 2004. je bilo proširenje prije našeg, dakle 2004. 2006. je još jedno dodatno Bugarska, Rumunjska. Dakle, sve te zemlje koje su prošle proces ulaska u EU, prošle su otprilike slične faze i dogodilo im se da su isto imali odljev ljudi. Međutim, kada su došli na otprilike preko 80-85% prosjeka razvoja EU, počelo im se stanovništvo vraćati. Tako da nama je cilj strateški ove zemlje da gospodarski toliko osnažimo da postanemo, dođemo do tih nekih 85% dobro, prosjeka EU. Rast je očekivan, zato je, mislim, to se dogodilo i u drugim zemljama u EU. Rast je očekivan, rast je dobar, nije baš cijela EU imala takav rast kao što ga imamo mi, to je isto dobro. Novac, 4 godine za redom i taj novac je pomogao sigurno. 4 godine za redom smo imali neprekidan gospodarski rast po kvartalima. Sad je važno jako da spustimo poreze, da uđemo u OECD, da privučemo, ja se tu slažem s vama, osim tog europskog novca, izuzetno je važno da polako počinjemo privlačiti i investicijski, dakle kapital od investicijskih fondova, od ozbiljnih kompanija i tako dalje, što će dodatno multiplicirati našu snagu. I onda naravno možemo razgovarati o prosječnim mirovinama da budu puno bolje, da razgovaramo o minimalnim plaćama i tako dalje. Ali da to tržište određuje. Nisam najsretniji kad to država određuje. Niste određuje, za pretjerani intervencionizam. Pa zato što recimo, ja sam osobno bio i dignuli smo ruke za intervencionizam za vrijeme korone i sad se vidi dobro, da je to bio dobar potez. Krize. Tako je, to je dobar potez. Međutim, intervencionizam ne treba stalno zagovarati, ne treba ga stalno koristiti. Razumijem, pogledajte koliki je pritisak na vladu vezano uz rast cijena i minimalnu plaću. Je, i razumijem ovaj potez. Da to nije normalno. Tako je, razumijem ovaj potez, ali ne bi ga trebali često koristiti. Politička tema, en satu, danas nema glasanja. Čuli smo koje su namjere vladajućih. Dovešće se drugi čovjek NATO-a na odbor da ponovno pojasni. Nakon svega što smo čuli u ova tri tjedna, informacija i dezinformacija i tako dalje, mislite li da će to uopće pomoći u smislu da se promijeni mišljenje nekih klubova? Ne, neće uopće pomoći. Gledajte, informacije su tu. Zašto onda premijer ne prizna poraz ili... Pa ne, nije to poraz. Ja baš mislim kontra. Ja mislim da je to poraz ove druge strane. Mi smo zemlja koja teži zapadu i ne vidim razlog zašto bi nas se guralo stalno u istok. Ja mislim da je to poraz svih onih koji zagovaraju iz ne znam kojih razloga zagovaraju upravo tu tezu kao da je, ja samo čekam, toliko smo otišli daleko u populizam, mene samo zanima koja to stranka će biti prva koja će reći da treba raspisati referendum za izlazak Hrvatske iz NATO-a. Znači, mi toliko daleko odlazimo, dakle, neke populističke stranke čak idu toliko daleko da je samo pitanje vremena kada će neko reći, jer vide ankete, vide da u anketama je to lila i samo će čekam nekog neodgovornog pojedinca ili neku neodgovornu stranku koja će radi korištenja nekih svojih vlastitih potreba reći idemo s referendumom o izlasku Hrvatske iz NATO-a. Tako daleko mi idemo. Dakle, mi smo ozbiljna zemlja i mi kao ozbiljna zemlja mislim da se trebamo ozbiljno i ponašati. Gledajte, mi smo uspjeli napraviti jedini od svih zemalja članica NATO-a, izuzev Mađarske, mi smo uspjeli napraviti priču gdje mi nemamo dovoljno informacije. Dakle, ako pratite zadnjih desetak dana, većina stranaka koje su tu na strani predsjednika Milanovića, tvrde da mi nemamo dovoljno informacija. Ali... Danas kada smo odustali od glasanja, danas ti isti kojima je glavni argument bio da nemamo dovoljno informacija, danas govore da je ovo poraz, da je ovo... Pa mi ćemo dovesti, dakle, na odbor za obranu
čovjeka iz NATO-a, visoko pozicioniranog dužnosnika NATO-a, pa da objasni svima kad nemaju dovoljno informacija. Međutim, znate, tu je sad to što je nedostatak kod suprotne strane koja se zalaže da Hrvatska ne sudjeluje aktivno i ne participira u misijama NATO-a. Dakle, vidjet ćemo da će se tu sad mijenjati ponovno argumenti. Jer oni jednostavno nisu uvjerljivi, nisu bili uvjerljivi ni zadnjih tjedan dana. Nije li ovo rezultat jednog, rekla bi, toksičnog odnosa u državnom vrhu, gdje su kreatori vanjske politike, mislim, ok, nemaju isto mišljenje, ne možemo ignorirati vrhovnog zapovjednika i predsjednik Republike, dobio je, vidjet ćemo kako će proći na idućem ciklusu, ali dobio je preko milijun glasova. Dakle, on se ne slaže s ovim. Dakle, imamo tu situaciju, zato se ova tema i seli pred Sabor. Mogla su tu možda prije zasjedati neka tijela koja zapravo imaju informaciju, ne znam, Vijeće za nacionalnu sigurnost, da, i ostala vijeća. Znate kako ja to gledam? Ja to gledam na način, vi kažete dobio milijun glasova na predsjednički izborima. Ja to gledam na način da je on izgubio zadnje parlamentarne izbore. Jer, budimo realni, on je bio premijerski kandidat. On je bio premijerski kandidat. I on je upravo s tim manevrom da bude premijerski kandidat prekršio Ustav, a s druge strane izgubio parlamentarne izbore. Jer ja znam da je premijer danas neko drugi. Danas je neko drugi premijer. Dakle, izgubio. E sad, da bi se pobjedilo, mora se nešto napraviti. Ja osobno mislim da ozbiljne zemlje ne rade ovakve stvari u izbornoj kampanji. Dakle, nema nigdje nikakvog evidencije da će hrvatski vojnici sudjelovati u oružanim sukobima na području Ukrajine. Mi smo išli tako daleko tijekom ove rasprave da se doista politički akteri su rekli da će, kako ono, mic po mic ćemo mi završiti na ukrajinskom bojištu. Mislim, to je vrlo neodgovorno. Ja vam kažem, samo je pitanje vremena kada će neki politički akteri početi zagovarati izlazak Hrvatske iz NATO-a. Nisam siguran koliko je to pametno, nisam siguran koliko je to nas pokazuje kao ozbiljnu državu. Mislim da ovo je dobro što smo odgodili glasanje. Danas da nismo odgodili glasanje, većina medija bi to prenijela kao poraz. Drugi dio javnosti bi to rekao da, eto, vidite, bili su ovi drugi u pravu. Ne, neka dođe dužnosnik NATO-a, pa neka on objasni. Razumite, jer ispada kao laže premijer, laže ministar obrane, lažemo vjerojatno mi svi ostali zastupnici koji se zagovaramo, da trebamo biti korektan i partner. Dobro, svi biramo u kome ćemo vjerovati, to je ova istina. A evo, pa mislim da možemo onda vjerovati. Valjda ćemo vjerovati NATO. Valjda nećemo vjerovati Orbanu i Putinu. Ja se nadam da nismo na tom civilizacijskom dosegu, da većina Hrvata smatra da je dobro da je Rusija napala Ukrajinu. Se nadam da nismo, zaboravili neku svoju prošlost i da znamo što se nama događalo, pa da ćemo znati respektirati i suosjećati sa nekim drugim narodima koji se slično dogodilo. Još jedno pitanje za kraj. Dakle, ima nekih tema oko kojih nema odgode. Pitanje je to izbora ustavnih sudaca. 63 kandidata. Danas je ovaj zadnji ciklus saslušanja. Mislite li da ćemo mi sad tu ući u nekakvu gužvu? Dakle, i ova odluka o NSAT-u i odluka, dogovor, konsenzus, kako god se to nazvalo, oporbe i vladajućih oko ustavnih sudaca. Tu su nam sad blizu i ovi datumi predsjedničkih izbora. Pa iskreno, ja mislim da hoćemo. Nažalost, mislim da hoćemo. Znači, da bi jedan demokratski sustav funkcionirao, morate uvijek imati jedno jako lijevo krilo i jedno jako desno krilo. Nažalost, bojim se da SDP će tu opet poslužiti kao jedna marioneta predsjednika države i da će on za potrebe kampanje vjerojatno napraviti isto ono što smo napravili po pitanju diplomacije, po pitanju obrane, da će se isto tako zakočiti dogovor oko ustavnih sudaca. Što je opet sad može dogoditi da se odluka o NSAT-u poklopi sa odlukom ustavnih sudaca. Nažalost, znate da tu bude nažalost, i nekakvih ucjena političkih. Pa ne, gledajte, nema tu ucjena. Jednostavno, da bi Ustavni sud funkcionirao, vi ga morate izabrati. Da bi se Ustavni sud izabrao, mora se izabrati dvotrećinskom većinom. Da bi se to dogodilo, moraju se dogovoriti dvije najveće stranke. Kako će se dvije najveće stranke dogoditi kada znamo da predsjednik države ima ogroman utjecaj, gotovo nemoguće je izbjeći taj utjecaj unutar SDP-a. Primjerice, SDP-a mislim da nije ni kao stranka niti imao svoja tijela gdje su donašali odluka o KNSAT-u, dakle to je bilo bespredmetno. I meni je žao što se SDP pretvara u stranku koja jednostavno ima naputke, dobije čitabu i po toj čitabi se ponaša. Jer znamo koji je... Ali sad se mora dogovoriti s vladajućima. Pa da, ali mislim da ako dođu te dvije teme u istom trenutku,
to će biti gotovo nemoguće napraviti, znamo stav predsjednika države o Ustavnom sudu. Tako da ne vidim ja kako ćemo se. Dakle, nismo se uspjeli dogovoriti oko naših veleposlanika, kako ćemo se onda dogovoriti s dvotrećinskom većinom oko ustavnih sudaca. Mislim, nema tu drugog rješenja osim da sjednu najodgovornije osobe iz SDP-a, iz HDZ-a i da se dogovore, jer realno gledajući dvije trećine se ne mogu ni s jedne ni s druge strane postići na neki drugi način. Tako da mislim da ako dođe u isto vrijeme ove dvije teme, da će to biti, rekao bih, predizborna uvertira za predsjedničke izbore i bojim se da će tu doći do problema oko sastavljanja, odnosno na popunjavanja ustavnih sudaca. Ne znam, imam nekad osjećaj da smo mi taoc tih nekih odnosa. Mislim, dobro je što zemlja ide, što smiče u smislu gospodarstva u jednom dobrom smjeru, to je dobro, ali doista nekako mi nedostaje ozbiljnosti u hrvatskoj politici. Gospodine Hrebak, hvala vam na vremenu i razgovoru za Novi dan. Hvala i vama.